I dragi naši gledatelji, znači, ovo su bili Song Killers i skladba, znači, Uspomene, koji su svojili danas visoko drugo mjesto. A sad ću to drugo reći, nego idemo odmah na najavu prvoga mjesta nakon, ne znam, dva ili tri tjedna. Ponovno u našoj emisiji na prvom mjestu su Jinxi sa pjesmom Koliko suza. Kažemo, pravi ljetni hit. Rekli smo našoj Sandri sa Svit Radija, neka to gleda zbog toga što, jel da je baš Sandrica naša draga, koji kod nas također isto su, znači, Jinxi na prvome mjestu sa pjesmom Koliko suza. Što drugo reći, dragi gledatelji, sad ćemo pogledati tu skladbu u cijelosti. Ja vam samo hoću reći da naša emisija ide opet idući petak u 21 sat. Pišite nam na adresu Trg pod Lipom 1, zovite nas dalje telefonom, dajte razne vaše želje i sugestije. I to je to, ono, naša emisija je došla do kraja. Sad ćemo pogledati lijepo spot u cijelosti od Jinxa Koliko suza. Lijepo pozdravljam se skupa, lijepo pusti svima i kreće prvo mjesto, znači Koliko suza. Ide, evo ga, pa ide. Rijeka, on produljiva tri minute u kojima
Rijeka izjednačuje rezultat i na taj način joj omogućiva dalje ostanak. Vi sugerirate da prvenstvo neregularno, ali sinoć je sudio za Rijeku, to ja tvrdim. Prema tome. Mi tražimo. Pa to su pogreške koje su ljudske. Šta je ovo? Pa joj, mislim kako neregularno prvenstvo, to nije za emisiju Trend, nema. Dragi gledatelji, ispričavamo se, gotova emisija, gotovo, ovo je Trend, pa to nije neki press klub, nije. Bog, gotovo.